Poštovani gledatelji, dobro vam večer, dobrodošli u Dnevnik. Uzburkani duhovi na političkoj sceni nakon obraćanja Kristijana Šmita i Šefika Džaferovića u Vijeću sigurnosti UN-a, nezadovoljstvo HNS-a i Milorada Dodika izrečenim. Za druge, prisustvo sjednici potvrda Šmitovog legitimiteta. Mislim da je to dobro zbog njega samog, a i zbog njegovog budućeg autoriteta u Bosni i Hercegovini. Moramo da priznamo da su danas neke od važnih zapadnih zemalja isključivo na strani muslimanske koncepcije o stvaranju unitarne zemlje. Iz večerašnjeg dnevnika još izdvaja. Štrajk u firmi Zrak. 15 radnika štrajkuje i glađu. Traže ispunjavanje zahtjeva. Ministar Đindić nudi uplatu jedne plate. Da smirimo stanje, onda da u razumnom nekom periodu napravimo plan izlaska iz ove situacije. Jedno 5 miliona bi bilo dostatno. Kad bi bilo dostatno, bilo bi dovoljno u ovom trenutku da Zrak stane na noge. Najvjerovatnije 5 poginulih i više povrijeđenih osoba u eksploziji u hemijskoj tvornici Melamin u Sloveniji. Predsjednik i premijerka Finske podržavaju pridruživanje NATO savezu, želi ih pratiti i Švedska. Rusija otvoreno zaprijetila vojnom odmazdom. Ruska vojska artiljerijom gađa mete na istoku i sjeveru Ukrajine, nastavljeno i granatiranje čeličane u Mariupolju. Davanje legitimiteta visokom predstavniku i njegovo priznanje u Vijeću sigurnosti ili produbljivanje političke krize i jasna polarizacija zapadnih i istočnih sila. Brojne su reakcije danas na obraćanje Kristijana Šmita i Šefika Džaferovića pred Vijećem sigurnosti Ujedinjenih nacija. Uz njih dodatno su zacementirani i politički stavovi. Sesija antisrpskog stava, ponavljajući da postoji samo jedan krivac, potpuna zloupotreba govornice bez pokušaja očuvanja koordinacije institucija, komentar je člana predsjedništva Bosne i Hercegovine Milorada Dodika. Ali u svakom slučaju sila i arogancija koju vidimo od nekih u Savjetu bezbednosti velikih sila, apsolutno očigledno na strani muslimana i mi moramo da priznamo da su danas neke od važnijih zapadnih zemalja isključivo na strani muslimanske koncepcije o stvaranju unitarne zemlje. U Savjetu bezbednosti i ranije pojavljivala razna lica koja nisu bili imenovani u strane Savjeta bezbednosti, ali reći samo jednu stvar, bez obzira što se on tamo pojavio, on i dalje nije visoki predstavnik, on je samo obični bivši njemački diplomat. Protagonist radikalne bošnjačke politike, čije obmane dodatno produbljuju krizu, zloupotreba institucije predsjedništva, stranačko, a ne državno obraćanje, poruka je HNS-a dan nakon obraćanja u Vijeću sigurnosti. Od OHR-a očekuju da budu dio rješenja u Bosni i Hercegovini u prijelaznom procesu transformacije i sticanja potpune suverenosti. Gospodin Džaferović je svojim stranačkim, a ne državničkim obraćanjem još jednom udario u ključne elemente Dejtonskog mirovnog sporazuma. Navođenje Republike Hrvatske de facto kao neprijatelja BiH, primjere narušavanja regionalnih odnosa prema državi koja je spasila i oslobodila Bosnu i Hercegovinu, deblokirala Sarajevo i spriječila srebreničku tragediju u Bihaću. Omaž aktuelnog stanja, osvrt je delegata u klubu Hrvata u parlamentarnoj skupštini Bosne i Hercegovine Zlatka Miletića na poruke iz Vijeća sigurnosti, smatra da je obraćanje donijelo određenu vrstu legitimiteta visokom predstavniku Bosne i Hercegovini, koji je, ocjenjuje Miletić, u svom izvještaju izostavio ključnu stvar. Mislim da je u tom izvještaju nije napomenuo najbitniju stvar u Bosni i Hercegovini, a najbitnija stvar da mi ovdje od organizovanog kriminala i korupcije ne možemo da živimo, da u stvari svi ti politički problemi, uključujući te nacionalne, pa ako hoćete, izmjene ustava, izbornog zakona, suština svega toga je u pozadini kriminal pojedinih osoba, a koji su ujedno i politički lider u Bosni i Hercegovini, jednostavno da zaštite svoje interese i interese svoje elite. Predsjedavajući predsjedništva Bosne i Hercegovine, Šefike Džaferović je pobjednik jer je govorio u ime svih građana sa centristički orijentiranim, umjerenim govorom, te gospodin Šmit, čije obraćanje je bio debakl za Rusiju, ocjenjuje novinar i dugogodišnji izvjestilac iz UN-a, Erol Avdović. Priznao se, to je tačno, rekao bi čak i korak dalje, korak više od toga da se radi o gubitništvu, dakle, Rusa i gospodina Dodika. To je bio debakl
potop zapravo za Ruse, koji su priznali svoj poraz samim tim što nisu tražili proceduralno glasanje, jer su znali da će za obraćanje gospodina Schmidta glasati 13 ili 12, možda jedan uzdržan, protiv Kine i Rusije. Podsjetimo, uz izdvojena mišljenja Rusije i Kine, koje su osudile unilateralne sankcije zapadnih zemalja, vježbe Eufora i korištenje bonskih ovlasti, izvještaj gospodina Schmidta naišao je na podršku prvenstveno SAD-a, uz jasno izražavanje zabrinutosti ostalih članova Vijeća sigurnosti političkom krizom i jednostranim potezima vlasti Republike Srpske. Rasim Pavica, N1, Sarajevo. Obraćanja Schmidta i Džaferovića u Vijeću sigurnosti uzburkala su dakle duhove na političkoj sceni, dok je sastanak u Briselu, kojem je sinoć prisustvovao Milorad Dodik, okončan bez posebnih zaključaka. Za Bosnu i Hercegovinu ključna tema bilo je pitanje njene teritorijalne cjelovitosti i integriteta. Komentar je to Dodika o ishodu sastanka sa šefom evropske diplomatije, na kome je Republika Srpska bila predstavljena kao faktor problema. Drago što sam imao priliku da postavim pitanje da li je moguće da se očuva nečiji teritorijalni integritet, što oni teže da očuvaju teritorijalni integritet i suverenitet Bosne i Hercegovine, što za mene i nije sporno. Ali kako je to moguće uspjeti ako rušite ustav te zemlje? Je li poznato igdje u svijetu da postoji zemlja koja je očuvala teritorijalni integritet i suverenitet, a da je srušila ustav? Evo, nažalost, sad postoji Bosna i Hercegovina. Kako će se to održati? Vidjet ćemo, očigledno teško, veoma teško. Već se otkrivaju karte o budućim kandidatima na predstojećim izborima. Obznanjeno i ko će biti kandidat Stranke demokratske akcije za člana predsjedništva. Jasno je da će naš kandidat biti Bakir Izetbegović, kazao je generalni sekretar ove stranke Halid Genjac. Istovremeno je podsjetio kako za 7 dana ističe rok za osiguranje finansiranja izbora, te naglasio da su za sve najodgovorniji ministar financija i trezora Vjekoslav Bevanda, kao i predsjedavajući vijeća ministara Zoran Tegeltija. Ukoliko to gospodin Bevanda i gospodin Tegeltija ne uradi, vjerujemo da će nadležne pravosudne institucije postupiti u skladu sa zakonom u smislu utvrđivanja krivične odgovornosti. Istovremeno očekujemo da će visoki predstavnik, ukoliko to ne uradi Vijeće ministara, proglasiti potrebne odluke i omogućiti održavanje izbora kao jednog od ključnih pretpostavki za funkcionisanje demokratskog sistema. Mi još nismo se bavili kandidatskim listama uslijed svih ovih brojnih obaveza. Međutim, mislim da je vrlo jasno da će naš kandidat za predsjednik, člana predsjedništva, biti lider SDA, gospodin Izetbegović. Sud Bosne i Hercegovine potvrdio je optužnicu tužilaštva BiH protiv 10 osoba zbog sumnje da su počinili ratni zločin u bivšoj Dobrovoljačkoj ulici u Sarajevu početkom maja 1992. Optužnica je potvrđena u cijelosti, a njom su obuhvaćeni Ejup Ganić, Zaim Backović, Hamid Bahto, Hasan Efendić, Fikret Muslimović, potom Jusuf Pušina, Bakir Alispahić, Enes Bezdrob, Ismet Dahić i Mahir Žiško. Uz optužnicu predloženo je saslušanje 277 svjedoka, kao i više vještaka, priloženo i više od 500 materijalnih dokaza kojima se potkrepljuju navodi optužnice. U memorijalnom centru u Veljaci u Bratuncu danas je klanjana 16. kolektivna dženaza za 4 žrtve zločina koje su ubijene na tom području u proljeće 1992. i zimu 1993. godine. Najmlađa žrtva je Salimir Hodžić, koji je ubijen zajedno sa majkom Sabrom i bratom Elvisom. 30 godina nakon zločina počinjenih na području Bratunca traga se za posmrtnim ostacima još oko 300 žrtava, a na ovom mezarju do sada su ukopane 304 žrtve iz proteklog rata. Dženazu namaz predvodio je Resul Ulema Islamske zajednice u Bosni i Hercegovini Husein Efendija Kavazović. Nažalost, 30 godina kasnije mi nemamo presuđeni nalogodavaca ovih zločina, nemamo presuđeni počinilaca. Treba znati da je od 1992. do 1995. ubijeno 3536 Bošnjaka, 210
je djece u pitanju i 236 žena. Bez obzira na trenutnu situaciju, mir u Bosni i Hercegovini nije upitan. Poručeno je sa svečanosti povodom obilježavanja 30 godina od formiranja Vojske Republike Srpske i 17 godina postojanja 3. pješadijskog puka oružanih snaga BiH. Učasni pozdrav! Nade! No! Počasni pozdrav za jednog od tri vrhovna komandanta, potom himne Bosne i Hercegovine i Republike Srpske. Onda i govori o vojsci Republike Srpske nastalo iz potrebe za odbranom vjekovnih ognjišta nakon formiranja Hrvatskog vijeća odbrane i armije Bosne i Hercegovine, ali i o nezaboravu za poginule. Moramo da se sjetimo i mnogih koji su svoj lični komoditet izgubili zato što su bili pripadnici vojske Republike Srpske, ali jednako tako i da osudimo neke među nama koji su mimo zakona, pravila ratovanja, počinili određene stvari. U svakom slučaju, to ne može da zasjeni, niti može da zasjeni istinsku ideju da srpski narod je odlučio da ima svoju vojsku. Koja je prema Dodikovim riječima transformisana u 3. pješadijski Republika Srpska puk oružanih snaga Bosne i Hercegovine, zbog čega kaže žali o sadašnjoj vojsci, uslovima u kojima rade, ispranim uniformama koje nose, ugledu koji imaju, bez riječi, ali poziv da ostanu u kasarnama i isključivo služe miru. Treći pješarijski Republika Srpska puk baštini tradiciju Vojske Republike Srpske i čuva nama dalje mir. Nadam se da će to biti njegova trajna uloga. Sigurna sam da su oni ti koji mogu i uz patriotski i na patriotski način i u svijest o tome koliko je važna Republika Srpska da uvijek daju svoj doprinos u očuvanju njene stabilnosti i mira. I u tome im vojnici misije Altea mogu pomoći, ali samo ostanu li iza ograda kasarni i bez njemačkih kolega kojima je Dodik uputio još jedno najn. Mladen Vujinović, N1, Banja Luka. Uprava zraka postigla je dogovor sa Elektroprivredom. Danas nešto prije 17 sati pušteno je struja. Time je realizovan prvi zaključak sastanka sa ministrom energetike Bosne i Hercegovine, kaže direktor zraka Nedžad Koldžo. Za N1 on dodaje, sa ministrom je dogovoreno da predaju zahtjev za finansijskom pomoći od 200.000 konvertibilnih maraka, iz čega će biti isplaćene plaće radnicima, nekoliko toplih obroka i dio duga prema Elektroprivredi Bosne i Hercegovine. Krediti režije kirije, kupovina namirnica za radnike zraka svakodnevni su izazov. Nisu primili platu i topli obrok za 5 mjeseci. Jako je teško, pogotovo ljudi koji imaju djecu. Gdje imamo ovdje osoba koje oba dvoje radi u firmi, a postanar su. Mislim, ja ne znam kako. Ja ne znam ni kako ja sad sve to vrtim s kreditima, sa ovim, sa onim. A mogu misliti ovi što još imaju djece, jer ja nemam djece i onaj... Ukupno 19 radnika ispunilo je uslove za penziju, ali ne mogu otići jer penziono nije redovno uplaćivano. U ovom trenutku 19 radnika preduzeća Zrak su stekli uslove za penziju, ne mogu da odu u penziju jer nam nije obvezano 6,5 godina staža. Isto tako tri radnika Zraka koja su stekli uslove za penziju prije 2 godine ne mogu da odu u penziju jer im nije uplaćen staž. Ministar Nermin Džindić je uoči sastanka sa upravom obećao da će tokom dana pronaći rješenje za isplatu jedne plate, a da će se u narednom periodu tražiti trajno rješenje. Prvo što je i osnovno je da firma postoji zbog proizvodnje, zapošljavanja, ostvari određene prihode, tim prihodima plaća repromaterijale, plaća struju, vodu, naftu i sve drugo što je potrebno da bi napravio neki proizvod prodoga. Dakle, ovdje se jedna uspostavila, nažalost, loša politika u zraku da
mora doći plata, a ne mora se raditi. Mašine nisu upaljene dva mjeseca, ali je radila montaža. Mi smo i pored tako teških uslova i bez plata isporučili, da tako kažem, za Srbiju i za Latviju, završili smo dva ugovora. Od Latvije smo nedavno naplatili, nakon 6 mjeseci dobili smo jednu platu, a Srbija nam još nije platila. Šta je razlog, ja ne znam. Radnici onemogućavaju ulazak upravi na čelu sa direktorom Nedžadom Koldžom u zrak. Koldža prije sastanka sa ministrom kratko je napisao da do danas nije realizovan ni 1% obećane pomoći. Preduzeće Zrak nekadašnji je gigant u proizvodnji precizne vojne opreme. Bili su prepoznatljivi po hiljadama radnika i velikim projektima u Africi i na Bliskom istoku. Danas ih prepoznaju po čestim štrajkovima i apelima za uplatu plata. Aleksandra Toljuružić, N1 Sarajevo. Nesreća u Sloveniji. Rano jutros došlo je do eksplozije u hemijskoj tvornici Melamin u mjestu Kočavje. Ima i poginulih i povrijeđenih. Mi u nastavku idemo do naše reporterke Ive Lačan, koju uključujemo uživo u Dnevnik. Iva, koje su posljednje informacije? Znaju li se uzroci ove nesreće? Da, u zadnjoj izjavi su nam vatrogasci potvrdili da su se uspjeli probiti u sve dijelove objekta ove tvornice i nisu našli živih osoba, tako da se nekako tih 5 nestalih koji su za cijeli dan vrijedili za nestale sada smatra za mrtve. Na lokaciji još uvijek ostaje 15 vatrogasaca, preuzimaju naravno i kriminalisti, forenzičari. Bila je ovdje i vojska koja je već napravila dekontaminaciju cijelog okoliša. Rekli su da se radi o tragičnoj eksploziji ekstremnih razmjera, o čemu svjedoči i stanje objekta na samom objektu i ovdje drugih objekata u okolini. O razlozima nesreće je direktor rekao da je najvjerojatnije došlo do ljudske greške i da je došlo kod pretakanja jedne od sirovina do miješanja sirovina i do eksplozije zbog toga. Tako da mi ćemo još pričekati zadnje formalne informacije, ali kao što sam rekla, 5 osoba se smatra za mrtve, 2 osobe su još u kritičnom stanju u kliničnom centru u Ljubljani. Uživo iz Kočevija javila se reporterka Iva Lača. Ostanite s nama i u nastavku Dnevnika pogledajte i ovu priču. Širom Hrvatske protesti u znak solidarnosti sa Mirelom Čavajdom i svim ženama kojima su uskraćeni zakonski zagarantovan pobačaj i drugi oblici zdravstvene skrbi. U međuvremenu Mirela odlučila pobačaj obaviti u Sloveniji. Švedska vlada planira iduće sedmice poslati zahtjev za članstvom u NATO-u nakon susjedne Finske, koja je danas obznanila svoju odluku. Uživo smo u nastavku u Helsinkiju sa reporterkom Jelenom Bokun. Jelena, nakon što je Finska danas obznanila svoju odluku, kažem, želi je pratiti Švedska, ali već danas stižu i prijetnje iz Rusije. Tako je, da, zapravo potpuno očekivano. Obje su stvari potpuno očekivane i činjenica da je Finska danas najavila da se želi priključiti tom vojnom savezu nakon što je bila vojno neutralna nakon Drugog svjetskog rata. Dakle, ona je njegovala tu svoju neutralnost, ali sada je situacija u svijetu, situacija u njihovom susjedstvu, na njihovom pragu itekako promijenila njihove stavove. Dijele 1300 km granice s Rusijom i shvatili su da je to dovoljno velika opasnost da žele štit kakav može pružiti samo NATO. Naravno da je stigla i reakcija Rusije. Rusi su zapravo već upozoravali ranije da ako dođe do takve odluke, ako Finska i Švedska izraze svoju želju i krenu put priključenju NATO-u, da će biti razno raznih posljedica. Kakvih, to je nešto što je teško nagađati. I sam finski predsjednik koji je jučer na konferenciji za medije rekao da je to teško predvidjeti, ali s druge strane na pitanje kakve bi to posljedice mogle biti i očekuje li ih, rekao je da je Rusija sama za to kriva i da se pogledaju u ogled. Drugim riječima, da nije bilo te invazije, sasvim je sigurno da Finci ne bi danas u ovom trenutku razgovarali i toliko bili blizu priključenju NATO-u. Razgovarali smo danas ovdje i u finskom parlamentu sa zastupnicima, od kojih preko 90% podržava priključenje NATO-u. Rekli su isto tako da je to trenutak u kojem se nije mogla donijeti bolja odluka od ove. Njima će u parlament ta odluka doći već sljedećeg tjedna, oni će o njoj raspravljati, a onda je zapravo sve na zemljama članicama.
30 zemalja članica, među kojima je i Hrvatska, moraće ratificirati tu odluku u svojim nacionalnim parlamentima i tada zapravo dolazimo i do te konačne odluke, odnosno do tog konačnog koraka samog priključenja. Kažu nam upućeni sugovornici da bi to moglo biti već ljetos, odnosno nekad do kraja ljeta, dakle vrlo brzo govorimo o procesu koji bi mogao trajati nekoliko mjeseci, inače u drugačijim okolnostima on bi trajao i do godinu dana. Podrška je snažna i od strane građana, preko 70% građana slaže se s tom odlukom. Razgovarali smo i s njima, oni kažu da u ovim okolnostima to je najbolje što je Finska mogla napraviti i da su okolnosti nekakve drugačije, da ovo ne bi bio taj trenutak. Sve reakcije, sve ono što smo danas snimili ovdje, u prilogu je sažela kolegica Iva Puljić-Šego. Sad je i službeno. Finska što hitnije ulazi u NATO. N1 baš na dan te objave u Helsinkiju. Do you support Finland entering the NATO? Of course. Why? Well, it's part of the Western world and we are part of the Western world, so why not? Do you think the president today will confirm it? Approve it? Certainly yes. Yes, I'm for that. Yeah. Why? What is the reason? Why do you think it's the president? Because of the events of this winter in Ukraine. Yeah. Do you think NATO could give you the support and protection Finland needs? I think that it can make part of our protection, but of course we have to take care of ourselves. Yes, of course. Why? Of course. Well, we don't have any other choice. We know that Putin is dangerous, so it's obvious that. Nakon godina neutralnosti zbog ruske invazije na Ukrajinu i zbog neposrednog susjedstva s Rusijom, Finska je odlučila postati dio Sjeveroatlantskog saveza. U idućim danima očekuje se da takvu odluku objavi i Švedska. Russia's invasion of Ukraine has altered the European and Finnish security environment. However, Finland is not facing an immediate military threat. Should Finland decide to apply, the accession of Finland would strengthen the security and stability of the Baltic Sea region and Northern Europe. Finland is a regional security provider and would further strengthen NATO as a future ally. Fincima je odmah stigao i odgovor Kremlja, koji širenje NATO-a na rusku granicu smatra izravnom prijetnjom. Katora popitajete kakim-то образом влезть на Украину и влезть в операцию, специальную военную операцию, которую сейчас проводят на Украине. Безусловно, это, еще раз, я только что ответил на этот вопрос. Расширение НАТО, очередное расширение НАТО, не делает наш континент более стабильным и безопасным. Hrvatski predsjednik Zoran Milanović želi spriječiti ulazak Švedske i Finske u NATO kako bi primorao svjetske sile da pristanu na poštivanje Daytona i izmjene izbornog zakonodavstva u Bosni i Hercegovini. Finske političare to je iznenadilo, ali svjesni su da i Milanović zapravo ne može baš ništa. Iznenađuje me, ali mislim da hrvatski narod razumije da su Finci pouzdan saveznik i da ćemo pridonijeti stabilnosti NATO saveza. Mislim da Hrvatska razumije kako je važno da se možemo braniti. Znam da će hrvatski parlament donijeti ispravnu odluku. Malo nas iznenađuje, ali nisam ekspert za hrvatsku politiku. Naravno, priželjkujemo da naše sigurnosno pitanje bude jedna stvar, a hrvatski unutarnji problemi druga, da se to ne povezuje. I dok predsjednik zagovara blokadu, hrvatska vlada i dalje čvrsto uz ulazak tih zemalja u NATO. Kako bi to bilo Hrvatska i ostatak svijeta? Da se Hrvatska jedina protivi načelima, vrijednostima NATO-a za koja smo se snažno zalagali. Mi, kad smo tražili podršku drugih zemalja članica, naravno da smo očekivali solidarnost, da smo očekivali potporu. U konačnici Hrvatski sabor ratificira ulazak Finske i Švedske u NATO, tako da predsjednik Milanović neće moći biti prepreka njihovu putu. Jedino zastrašuju poruke Kremlja. Iva Puljić-Šego, N1 Zagreb.
Da, čuli smo kakve su poruke Kremlja, to je ono što zabrinjava Fince, kako bi Rusija, kako bi Vladimir Putin mogao reagirati, ali u svakom slučaju ono što ih veseli, čime su zadovoljni, jest upravo ova odluka koju smo čuli, odnosno koje se približavamo kroz sljedećih nekoliko dana. Zaista je to, kao što sam rekla, povijesna odluka za Finsku, bit će svakako i za Švedsku, i ono oko čega se očito većina i političara ovdje u Finskoj, ali i građana, slaže da je zaista najbolja odluka. Uživo iz Helsinkija javila se naša Jelena Bokon. A dok se Finska osigurava, Ukrajina i dalje ratuje protiv ruske sile. 78. jedan rat. Ruska vojska napreduje na istok Ukrajine i zauzima sve veći teritorij u Donbasu. Informacije o brzom napretku ruskih snaga kod Sjeverodonjecka potvrđuju i ukrajinske vlasti i navode da se ondje vode teške borbe. Svijet su obišle fotografije iz nepobjeđenog ukrajinskog skloništa u Mariupolju, tvornice Azovstalj. Na fotografijama su pripadnici pukovnije Azov, koja se i dalje ne predaje. U ostalom dijelu Mariupolja život se prividno vraća u normalu, ali sada pod apsolutnom kontrolom Rusa. U gradu je ostalo oko 150 tisuća civila koji su iz skloništa izišli vidjeti svoje domove. Nitko od njih doma više nema. A što slučilo? Prijam v okno? Prijam v okno. Čut više okna. Переборки между комнатами, всю мебель. Осталась детская 8-метровая комната. Дверь открыта, а квартиры нету. Жилья нет. Страшно было. Вообще было очень страшно. Так стреляли. Iz istočnog dijela Ukrajine civili se pokušavaju spasiti. Neki su do Estonije putovali danima, a čak su prošli i dio ruskog teritorija. Sначала в подвале сидели. Думали пару дней и всё само собой решится, оно не решалось. И ну, люди все так же, с которыми были, поразъезжались, кто в Польшу, кто куда. Ну, с кем мы были, все. UN skuplja podatke i odlučuje o pokretanju istrage za ratne zločine. Over 1000 civilian bodies have been recovered in the Kyiv region alone. Some of these people were killed in hostilities, others appear to have been summarily executed. Others still have died because of stress due to health caused by hostilities and the lack of medical aid. They have spent weeks in basement being threatened by Russian soldiers with abuse or death if they tried to leave. Kriza plina sve je jača. Njemački energetski sektor za sada može se nositi s posljedicama ruskih sankcija, poručuje tako njemački ministar. No Rusija je plinskom divu Gazpromu zabranila poslovanje s povezanim kompanijama u SAD-u, Velikoj Britaniji i Europskoj uniji. Moskva je time uzvratila na sankcije koje su joj zapadne zemlje uvele zbog invazije na Ukrajinu. A Putin tvrdi da Rusija neće biti gladna. Gadu ožidajca хороший урожай. По оценкам специалистов, конечно, это предварительные оценки, но все-таки сбор зерна может составить 130 миллионов тонн. Если так произойдет, а мы будем рассчитывать именно на это, то это станет рекордом за всю историю России. Украинцам треба оптимизм, а то и у рату готово немогуче. Зато су на добре вести позвали и членови украинского оркестра, кои се натече на Евровизии. У всех аспектах зараз было бы очень важливо для Украины через то, что... Перемога на Євробаченні, вона дуже сильно би підняла дух українців. І це була б дуже хороша новина, а в нас не так багато хороших новин за останній час. Із України і далі готово, да й нема добрих вісті, а стижу і наяви о все вищій плінській кризі, яка би, страхує се, могла захватити і європейські землі. Мірела Бачич, N1. Uoči nove runde dijaloga u Briselu, nove tenzije na relaciji Beograd-Priština nakon što je kosovska strana predala prijavu za članstvo u Vijeće Europe. Kosovski zvaničnici uvjereni su da će dobiti punopravno članstvo. Srbijanska strana pak poručuje Priština je srušila Vašingtonski sporazum. Brutalno su ga pogazili i pregazili, ne sekiraju se ni za što. I posle
desetogodišnjeg gotovo gaženja briselskog sporazuma. Sad su pogazili i Vašingtonski sporazum, rezoluciju 1244. Ni oni, ni njihovi mentori nikada nisu poštovali. Na nama je da ne uđemo u mržnju i da ne uđemo u psihozu sukoba, ali da na odgovoran, racionalan i ozbiljan način pružimo čvrsti, snažan odgovor. U skladu sa tim zakazao sam za sutra u 11 sati sednicu Saveta za nacionalnu bezbednost. Dosta. Tu poruku u ovim trenucima upućuje hiljade građana Hrvatske koji su se okupili na trgovima u znak podrške Mireli Čavajdi. Trudnica koju u Hrvatskoj nije omogućen prekid trudnoće na kraju će ipak u Sloveniju. Njen hrabar istup potaknuo je međutim i građanske i zakonske akcije i inicijative. Nakon gotovo mjesec dana mrcvarenja, Mirela Čavajda tamo je gdje je i bila, na putu u Sloveniju. Bolnica u Petrovoj poručila je da ovakav zahvat prekida trudnoće ne može obaviti. Javnosti se obratila potresnim pismom. Pitam vas, doktori, predstojnici naših ginekoloških poliklinika, te članovi prvostupanjskih komisija koji imate moje nalaze već 2 tjedna u rukama, biste li vi to mogli? Kako bi se vi nosili s tim? Čekanje da grga umre unutar moje utrobe, rađanje i gledanje ga kako tada umire, za mene kao majku bio bi čisti sadizam. U pismu je objasnila i kako je otišla na još jedan privatni pregled gdje su joj koristeći sofisticiranu dijagnostiku objasnili da bebi nema spasa. Za Mirelu i obitelj slijede teški dani, ali svojom je hrabrošću potaknula određene procese. Prosvjed pod nazivom Dosta u 9 gradova. Dosta uništavanja javnog zdravstva i ugrožavanja života žena. Dosta laži, izgovora i manipulacija, dosta zlostavljanja, maltretiranja i torture, dosta uskrate zdravstvene zaštite i dosta političkih igara na račun žena. Mirela Čavajda ne ide na prosvjed, ali ide njena odvjetnica koja poručuje pokušalo se popraviti dojam, a ne riješiti probleme. Osvrnula se na jučerašnje izjave ministra Beroša. Čini mi se da ni tu nije bio prioritet Mirelino zdravlje, ni zdravstvena skrb, nego njegova trenutačna politička pozicija. Beroš danas poručuje da poštuje odluku Mirele Čavajde i da će s obzirom da zahvat nije moguć u hrvatskim bolnicama, troškove zahvata u Sloveniji pokriti HZZO. Predsjednik SDP-a kaže stvari se moraju mijenjati. Ako smo prije par godina svjedočili da je, čini mi se, na Rebru napravljena prva operacija na srcu malog djeteta u svijetu, onda u svo dužno poštovanje siguran sam da na KBC-u Zagreb ili na drugim KBC-ovima u Hrvatskoj postoji znanje da se može izvesti medicinski prekid trudnoće i u 23., 25. ili 28. tjednu. Da nije sve tako crno u zdravstvenom sustavu, trudila se objasniti ministrica kulture sa svojom osobnom pričom tijekom postupka medicinski potpomognute oplodnje. Iz nekog svog osobnog iskustva koje nije bilo ni blizu ovako dramatično, jer se događalo puno ranije u razdobljima koje su zakon u zakonskim okvirima, da sam uvijek imala puno razumijevanja i punu potporu i liječnika i sestara. Meni je naravno i kao osobi i kao ženi žao da je morala na ovakav način istupiti javno, ali nije dobro da se sada stigmatiziraju svi liječnici. Priča Mirele Čavajde pokrenula je lavinu sa svih strana. Hoće li se nešto promijeniti ili će hrvatski građani i dalje po ono na što imaju pravo odlaziti preko granice? Mila Moralić, N1, Zagreb. Dakle, u više gradova Hrvatske održavaju se protesti pod nazivom Dosta. Ona je u Zagrebu, prati naša reporterka Ivana Tomić. Ivana, kakav je odziv na taj protest i kakve su poruke uputili okupljeni? Pa svega 30 minuta prije početka samog prosvjeda činilo se da se neće okupiti previše ljudi. Međutim, u zadnjih 15 minuta prije samog prosvjeda ovdje se okupilo na glavnom zagrebačkom trgu više tisuća ljudi. Mi u ovom trenutku ne znamo brojke. Očekujemo da ćemo sutra već znati, da će policija izvijestiti o tome koliko se ljudi okupilo ovdje. Činjenica je da su svi bili ujedinjeni u zajedničkom cilju, a to je da se prema Vladi Republike Hrvatske i resornom ministarstvu upute zahtjevi kako bi se ženama u buduće osigurala sva moguća
prava koja su im propisana aktualnim zakonom Republike Hrvatske koji regulira pravo na prekid trudnoće. Treba reći da taj zakon koji je trenutačno na snazi u Republici Hrvatskoj, iako datira iz daleke 1978. apsolutno regulira prava žena kada govorimo o prekidu trudnoće i nema apsolutno nikakvih nedvojbenosti i nedorečenosti. To su rekli posljednjih dana ustavni stručnjaci, ali evo svjedočimo činjenici da je Mirela Čavajda prilikom zahtjeva u jednoj od zagrebačkih bolnica, a potom i u ostale tri, kako smo izvještavali proteklih dana o ovoj priči, zapravo dobila informacije da ona zahtjev za prekid trudnoće ne može ostvariti i da je on protuzakonit u Hrvatskoj, što nije apsolutno točno, i upućena je u Sloveniju. Znamo da je jučer drugostupanjsko tijelo kliničko-bolničkog centra Rebro, najvećeg u Hrvatskoj, reklo kako Mirela Čavajda ima pravo na prekid trudnoće budući na teške malformacije, ozbiljne posljedice koje bi njezin plod imao ako se rodi živ. Ona je danas, također kako znamo, bila na pregledu u jednoj od zagrebačkih bolnica u Petrovoj. Međutim, ondje su joj ponudili zahtjev za prekid trudnoće, postupak za prekid trudnoće na koji ona nije pristala prema informacijama koje smo dobili iz KBC-a, i ovih dana će se obratiti kliničko-bolničkom centru u Ljubljani kako bi ondje obavila prekid. Mirela Čavajda danas nije bila na prosvjedu, ona je poslala vrlo emotivno pismo u kojem je zahvalila javnosti na svoj podršci koja joj je pružena. Također rekla je da je većina liječnika na koje je naišla u zdravstvenom sustavu Republike Hrvatske prema njoj postupila vrlo nehumano, međutim nije propustila pohvaliti neke od hrvatskih liječnika i medicinskih sestara za koje je rekla kako su joj bili velika podrška. Rekla je da su joj neki od njih držali za ruke i pomogli joj da što lakše prođe kroz agoniju koju je pretrpjela od 21.4. odnosno 21. travnja kada je i dobila dijagnozu ploda kojeg nosi. Kažem, u ovom trenutku ne znamo brojke, no činjenica je prema vladi Republike Hrvatske i resornom ministarstvu idu jasne poruke, a to je da se ženama u skladu sa zakonom mora osigurati siguran prekid trudnoće, te da on mora biti u potpunosti financiran iz državnog proračuna. Uživo iz Zagreba javila se reporterka Ivana Tomić. A nakon što je oko 100 prijedorskih osnovaca iz dvije škole se sa Jahorine vratilo sa stomačnim problemima, dio završio i na bolničkom liječenju, uzroci se još uvijek utvrđuju. Inspektori su uzeli uzorke svih površina i hrane iz hotela Nebojša, a analiza bi trebala biti gotova do kraja sedmice. Za to vrijeme zabrinuti roditelji učenika i u drugim školama. Oni traže obaveznu ljekarsku pratnju za sve ekskurzije. Stara i pokvarena hrana, grickalice i slatkiši sa pumpi, neispravna voda za piće ili pak virus koji se autobusom širio preko klima uređaja. Neobično su tumačenja uglavnom nepotvrđena i u domenu nagađanja. Šta je razlog stomačnih tegoba desetine prijedorskih osnovaca? Roditelji zabrinuti, iza njih su neprospavane noći. Traže odgovornost i povrat novca. Je utvrđeno da nije bio rotavirus i još virus, činim se adenovirus, kako su nam rekli. Znači, virus nije u pitanju kod jednog djeteta. Sad idemo dalje. Znači, danas se dalje analize rade. Znači, vjerujte mi, ja da sam znala da šaljem svoje dijete u takav hotel, vjerujte mi da ne bi išlo. Nakon infuzije lijekova, djeca se oporavljaju. Roditelji navode da se slično desilo i vršnjacima iz osnovnih škola Desanka Maksimović te Branko Ćopić. Inspektori čekaju analize Instituta za javno zdravlje. Postupajući inspektori su nakon izvršene inspekcijske kontrole uzeli uzorke hrane i briseve radnih površina, ruku i slično, te su sve poslali na laboratorijsku analizu, čije ćemo rezultate znati tek krajem nedjelje. Inspektori će u zavisnosti od dobijenih rezultata analize naložiti dalje mjere prema subjektu kontrole. U ovom trenutku inspektori nisu donosili zabranu izvođenja ekskurzija u ovom hotelu iz razloga što su sve ekskurzije iz predostrožnosti otkazane. Tek nakon okončanja inspekcijskog postupka iz hotela će se oglasiti. Ovaj slučaj potaknuo je roditelje škole Georgije Stojko-Vrakovski iz Banja Luke da preveniraju. Ljekar u pratnji đaka na ekskurziji te pritisak na agencije u vezi kontrole kvalitete smještaja. Djeca trebaju da imaju ljekarsku pratnju. Milion situacija može da se desi gdje ljekar zbilja neophodan. U pravilniku nije obavezno. Ja se nadam poslije ovog našeg insistiranja, poslije ove situacije na Jahori sa osnovicima ili iz Prijedora, da je to zbilja
zbilja nije bitno da li djeca idu, da li su srednjoškolci, osnovci, djeca trebaju da imaju ljekarsku pratnju. I mislim da i nastavnicima i svom osoblju koji ide na tu ekskurziju vodi djecu je mnogo lakše kad vi imate stručno lice pored sebe za bilo koju situaciju koja je vezana za zdravlje djece. Zahtjevu roditelja nakon provedenih procedura udovoljila je direktorica koja je dodatne uslove tražila od agencije. U ovoj svojoj priči ja sam nešto naučila da imam mogućnost da tražim i da moj zahtjev bude u javnom konkursu da bude ljekarska pratnja. Do sad škola nikad nije i kada su realizovane ekskurzije nije imala ljekarsku pratnju. Agencija je meni već predočila da imaju problem. Ljekarne žele da idu na, ipak je to velika odgovornost. Kao što ste rekli, i nastavnici nekako su na mukama sada slijedi, čeka ih ipak odgovoran posao. Odgovornost je velika, pritisak još veći kada se zna da su ovo prve ekskurzije nakon dvogodišnje pauze zbog korone. Zbog toga insistiranje roditelja da se otkrije šta je razlog zdravstvenih problema njihove djece tokom ekskurzije na Jahorini. Snežana Mitrović, N1, Banja Luka. Simbolični performans ispred gradske vijećnice grada Mostara uoči sjednice gradskog vijeća izvela je građanska inicijativa Jer nas se tiče. Cilj izvođenja performansa je, kako su naveli, alarmiranje donositelja odluka i javnosti da problem deponije Uborak. Još jednom su ponovili svoje zahtjeve, no gradonačelnik Mostara poručuje da je uložena velika energija u rješavanje problema deponije, najvećeg problema u gradu Mostaru, ali ruke su im, kako tvrdi, svezane od januara zbog tužbe udruženja Jer nas se tiče. Mi smo donijeli tim povodom ovdje vreće pune smeća sa Uborka. Htjeli smo da pokažemo gradskom vijeću i gradonačelniku da smeće koje smo mi donijeli ovdje stajaće jedno vrijeme pa ćemo ga mi skloniti ponovo na njegovo mjesto. A htjeli smo pokazati kako smeće koje se skuplja u čitavom gradu i dolazi gore kod nas, niko ne sklanja nego stoji tu 24 sata, 7 dana u sedmici, 365 dana u godini i ne rješava se ni problem zbrinjavanja to kako treba, ne rješava se sanacija stare deponije, ne rješava se ništa. Grad nije ništa radio sve ove godine i na kraju krivlju ljude gore koji neće da povuku tužbu, što im je jedino sredstvo da ostvare ono zbog čega su protestirali. Mislim da je to zamjena teza i smatram da su građani u pravu, da trebaju koristiti sve moguće mehanizme zakonske da dovedu do zatvaranja i saniranja deponije Uborak. Velika je potražnja za novom radnom snagom, naročito u sektorima prerade metala, drveta i tekstila. Razlog prvenstveno migracija stanovništva. No neophodno je dodatno usavršavanje, a sada će priliku za to imati 2413 profesionalaca. Jasmina Erdić prolazi obuku koja će je osposobiti za rad na CNC mašinama. Ove mašine su zamijenile ručno kontrolisane sprave i prebacile veliki dio posla i odgovornosti u pripremi rada sa čovjeka na kompjutere. Očekujemo od ovoga kursa da se u budućnosti lakše zaposlim, tj. Dobijem ponudu za posao. Trenutno sam nezaposlena, upisala sam kurs za CNC operatera. Trenutno na kursu mi je jako lijepo, što mi se mnogo sviđa kod ovoga kursa jeste što su firme se odlučile da ponude nam mogućnost da mi idemo kod njih na praksu. I u tekstilnoj industriji iskazala se potreba za radnom snagom. Firma Bontex iz Maglaja kroz USAID projekat zaposlila je 22 radnika na razvoju vlastitog brenda od ekoloških materijala. U izradi smo te kolekcije, dakle mi već probavamo te neke krojeve, materijale, znači njihovu podnošljivost, nošnju, kako se ona ponaša prema koži i tako dalje. Mislim da će to biti realizirano. Ajde da sad ne pretjerujem, ali kroz nekih 6-7 mjeseci, ako ne i godinu dana. USAID One pruža bespovratnu financijsku i tehničku podršku izvozno orijentiranim malim i srednjim preduzećima u Bosni i Hercegovini sektora drvo prerade, metaloprerade, tekstilne industrije i informaciono-komunikacionog sektora. USAID has worked with over 300 SMEs. Među 309 kompanija koje smo podržali u okviru ovog projekta, domaća prodaja povećana je za 18%. Izvoz je povećan za 14%. Naša podrška omogućila je nabavku novih ili poboljšanje tehnoloških
rješenja za 60 malih i srednjih preduzeća, oko 20% tih preduzeća uspjelo je razviti nove proizvode. U drugoj dvogodišnjoj fazi od juna 2020. do juna 2022. planiran je fond od 1 milion američkih dolara koji je namijenjen podršci novih 110 kompanija, otvaranju 840 novih radnih mjesta te obučavanju 1400 osoba. Sunčica Šehić, N1, Sarajevo. Potpisani su ugovori za 6 projekata unapređenja i razvoja lokalne tržišne infrastrukture. Vrijednost investicije iznosi 946.000 konvertibilnih maraka. Podršku u iznosu od 700.000 maraka pružila je Evropska unija. Ugovore su potpisali načelnici i gradonačelnici Trebinja, Gračanice, Mrkonjić grada, Bosanskog Petrovca, Banja Luke i Bihaća. U završnoj fazi je još 6 projekata. U skorijoj budućnosti ovakvi projekti bi se mogli prenijeti na turizam kao i na druge sektore. Posebno smo zahvalni Evropskoj uniji na ovom projektu koji će omogućiti gradu Banja Luka da na neki način angažuje i podrži 36 poljoprivrednih proizvođača, lokalnih poljoprivrednih proizvođača koji će imati priliku da svoje proizvode plasiraju na 5 rejonskih tržnica širom grada Banja Luke. Ovo će s druge strane omogućiti našim sugrađanima da imaju kvalitetnu hranu, domaću hranu, organsku hranu dostupnu njihovoj djeci i njihovim porodicama. Jedan od uslova generalno u pokretanju samih ovih aktivnosti podrazumijevao je izradu strateškog dokumenta, dakle strategije za sektor poljoprivrede za Bosnu i Hercegovinu. To je jedan od nekih minimalnih uslova na kojima Evropska unija insistira. Vi ćete se prisjetiti da je u početku bilo dosta nekog okljevanja i otpora, uglavnom iz Republike Srpske, zbog uobičajenih onih navoda o prenosu nadležnosti i slično. Međutim, to je u međuvremenu sve prevaziđeno. U povodu 30 godina opsade Sarajeva, Historijski muzej Bosne i Hercegovine postavio je fotografsku diptih instalaciju pod nazivom Čistina Danila Krstanovića i Andreja Đerkovića. Diptih je postavljen danas 12. maja na 10. godišnjicu Krstanovićeve smrti. Dvije fotografije, jedna u pokretu, druga statična, nastale su u dva historijska perioda tokom opsade Sarajeva i globalne pandemije COVID-19. Kustosica ove postavke je djevojčica iz naručja na fotografiji Danila Krstanovića, Tijana Križanović, danas kustosica Historijskog muzeja Bosne i Hercegovine. Ovo je izuzetno značajan doprinos očuvanju sjećanja na sve ono što je uradio Danilo Krstanović tokom opsade Sarajeva i na saradnju koju je Historijski muzej Bosne i Hercegovine ostvario i sa Danilovom porodicom, ali i sa drugim fotografima i u nastojanju da se dokumentariše i prikupe fotografije koje se tiču opsade Sarajeva. Fudbalski klub Željezničar obavještava javnost da će se komemoracija Ivice Osima održati u planiranom terminu u subotu u 11 sati. Ispraćaj sa stadiona Grbavica je otkazan, a nova satnica sahrane je u 14 sati na gradskom groblju Bare. Zbog ograničenog broja mjesta, komemoraciji će prisustvovati samo delegacije i pojedinci koji su potvrdili svoj dolazak, te rodbina i prijatelji porodice Osim. Ispraćaj i mimohod sa stadiona Grbavica do gradskog groblja Bare otkazani su zbog najavljenih loših vremenskih uvjeta. Sahrana umjesto u 15 počeće u 14 sati te će za građane u komemorativnom centru Bare biti otvorena komemorativna soba za posljednji pozdrav Ivici Osimu u periodu od 12 sati do 13 sati i 45 minuta. Fudbalski klub Željezničar i navijači kluba će u svrhu ispraćaja Ivice Osima organizovati nekoliko aktivnosti na narednoj domaćoj utakmici 16. maja na stadionu Grbavica protiv ekipe Radnika. Toliko u Dnevniku. Ostanite informisani u sporta len1info.com. Hvala za ukazano povjerenje i do Dnevnika u 22 sata. Lijep pozdrav!